Znaju li atomske jezgre što je lijevo, što desno, pritom ne misleći na političke opcije? Potraga za ekstrasolarnim planetima, tamna materija i tamna energija. To su tek neke od tema o kojima se raspravljalo na petom znanstvenom sastanku Hrvatskog fizikalnog društva u Primoštenu. Prema riječima organizatora, koga drugog doli Hrvatskog fizikalnog društva, u 4 dana koliko je skup trajao, obuhvaćena je cijela fizika, od fizike elementarnih čestica do kozmoloških pitanja. 200 sudionika, osim najvećih dostignuća s područja jedne od vodećih disciplina u hrvatskom znanstvenom okružju fizike, raspravljalo je i o njezinu položaju danas. Činjenica da Hrvatska bila zapravo zapriječena sudjelovati u fondovima istraživačkim i visokoškolskim europskim sve do prije koju godinu, tako da smo onaj tempo koji smo imali negdje 80. godina, oslabili. Iako su individualni uspjeci hrvatskih fizičara veliki, slažu se svi da bi, ako se fizici želi vratiti stari sjaj, u prvom redu trebalo provesti strukturalne promjene unutar institucija, ali kako bi upravo fizičari trebali preuzeti odgovornost za njezinu bolju prisutnost u svim studijskim programima.